Poštovani oci biskupi, poštovani uzvanici, gosti, domaćini, poštovana publiko, vrlo mi je drago što vidim da smo se ovdje večeras okupili u velikom broju na ovom dobrotvornom koncertu za pomoć potpori inicijativi palijativne skrbi u Istarskoj županiji. Ovim koncertom iskazujemo i počast doktoru Juriju Dobrili, koji je rođen prije točno 200 godina u siromašnoj seoskoj istarskoj obitelji i koji se uz velika odricanja školovao i postigao doktorat teologije u Beču. Čitav je svoj život posvetio crkvi, narodu i obrazovanju i postao je jedan od simbola suvremene i moderne Istre. Više obrazovnih ustanova danas u Istri nosi njegovo ime, među njima i sveučilište osnovano prije 6 godina i na sveučilištu je 16. travnja ove godine započela na neki način ova, nazivamo je Dobrilina godina, to je dan rođenja Jurija Dobrile i to je i dan sveučilišta koje nosi njegovo ime. Ja sam cijele ove godine od toga dana pa zatim na znanstvenom skupu posvećenom Dobrili, na svečanosti polaganja vijenaca na Dobrilin grob u Trstu. Više puta ponovio i to činim i sada, vjerojatno posljednji put u sklopu ove godine u kojoj obilježavamo ovu važnu obljetnicu, da je sveučilište do sad najveći doseg one politike obrazovanja u Istri čije temelje zacrtao Juraj Dobrila prije 150 i više godina. To je vrhunac procesa kojim je započela modernizacija Istre, jer Dobrila je shvatio da su znanje i obrazovanje najvažniji čimbenik u razvoju Istre. Mnogo se toga promijenilo u ovo stoljeće i po i mi danas nastavljamo graditi zgradu obrazovanja, zgradu razvoja Istre na onim temeljima koje je Dobrila postavio. Izgradili smo je dosta visoko, ali nastavljamo je graditi zajedno sa svima vama. Ovaj koncert je vrhunac obilježavanja 200. obljetnice rođenja biskupa Dobrile, te vam svima želim ugodnu večer i hvala što ste došli u ovako velikom broju.